Danas ću, moji dragi gledatelji, govoriti zašto imate tinnitus, koji su zapravo glavni uzroci i zašto ga nikada nećete izliječiti. Nažalost, tinnitus je jedan od onih bolesti i oboljenja koji osobe izuzetno teško pronalaze glavni uzrok bolesti. Jer kad pronađete glavni uzrok bolesti, onda možete razmišljati kako ćete prirodnim putem ukloniti uzrok, kada otkronete zapravo sami uzrok i simptomi tinnitusa će nestati. Međutim, velikim brojem osoba to je izuzetno teško i u današnjoj emisiji ću vam puno više govoriti o samom tinnitusu i zapravo zašto on nastaje. Možemo reći, danas znamo da od tinnitusa oboljavaju deseci miliona osoba diljem svijeta. Ime dolazi od latinske riječi tinire, što znači zvoniti. Tinnitus ćete osjećati kao kontinuirano zujanje, zvonjenje ili pištanje u uhu, a da ove senzacije ne uzrokuju niti jedan vanjski podražaj. Zujanje u ušima ili tinnitus je česti problem koji se javlja povezano s drugim stanjima. Tinnitus je simptom, a ne bolest, a koje pacijenti doživljavaju kao zvukove u obliku šuma, zujanje u jednom ili oba uha, a da pritom nije prisutan podražajni zvuk u samome okruženju. Ono što je bitno, ajmo tako reći, za lakše razumijevanje, tinnitus ćemo shvatiti kao simptom. Uzrok je oboljenje vjerojatno nešto drugo. Mi danas znamo po nekakvim studijima otprilike 15% osoba tijekom života doživljavaju nekakav oblik samoga tinnitusa. Problem je sa njime što on značajno narušava kvalitetu vašeg života i kada vi to imate mjesecima, da ne kažem godinama, onda on vama uzrokuje najčešće psihološke probleme kao depresiju, stres, anksioznost i puno toga. Ono što možemo reći, brojna medicinska stanja mogu uzrokovati i pogoršati tinnitus. U mnogim slučajevima točan uzrok se nikada ne pronađe. Istraživanja pokazuju da su neki od slučajeva tinnitusa uzrokovani pretjeranom osjetljivošću živčanih stanica, koje vode od uha do mozga te krivim prepoznavanjem signala u samom centru za sluh u mozgu. Neuroni ne služe samo za prijenos signala, već komuniciraju i s drugim neuronima razmjenjujući signale. Ti povratni signali potiču i utišavaju druge neurone, a kako veze među neuronima jačaju, tako oni postaju osjetljivi na drugu vrstu podražaja. I ono što moramo reći, dakle, naše uho i naš mozak vam rade sinergijski na, dakle, sam ovaj mehanizam. I naš mozak zapravo u našem uhu i našemu tijelu govori koji su mu zvukovi bitni, koji su zvukovi recimo potpunosti nebitni. Međutim, kod naravno samoga tinnitusa ova situacija se često naravno preokrećuje. Ono što možemo reći među fizičke i opipljive uzroke zujanja u ušima, ubrajamo oštećenja stanica unutarnjeg uha, malene delikatne dlačice, u unutarnjem uhu osjećaju pritisak zvučnih valova, što izaziva oslobođenje električnog signala kroz šušni živac do samoga mozga. Vaš mozak interpretira ove signale kao zvuk. Kada su neke od tih stanica oštećene, signali više ne dopiru iz uha do centra za sluh, pa neuroni koji više ne prenose signale sada prisluškuju zdrave neurone i trakaju, stvaraju pozitivne zvukove. Kažem, nažalost, ja vam to gledam redovito kod mojih pacijenata, praktično vam je nemoguće otkriti uzrok bolesti i onda vam se to manifestira dugi vremenski period. Što je zapravo danas znamo da su jedni od najčešćih uzroka zapravo zašto nastaje sami tinnitus. Prije svega očekujte infekcije uha i genetsku predispoziciju. Određeni kardiovaskularni problemi koji utječu na protok krvi, arterije i živce. Muškarci češće oboljevaju od žena i naravno morate uzeti u obzir godine života, jer starije osobe puno češće oboljevaju od mlađih osoba. Dakle, ponekad postoji genetika, postoje ponekad određene infekcije koje mi nikako niste otkrili, pa onda imate onu situaciju cijelo vezanu za naravno starije godine života i još razmišljamo apsolutno o tome da protok krvi, recimo funkcija arterija i živaca u vašem uhu nisu adekvatne funkcije. Morate naravno to provjeriti. Ako je nešto od tog problem, onda idemo prirodno liječiti pa ćemo ukloniti tinnitus. Međutim, tinnitus može biti itekako uzrokovan prije svega pušenjem, ozljedama glave, čeljusti ili vrata, infekcijama gornjih dišnih puteva poput upale sinusa ili teže prehlade.
osobe koje prekomjerno konzumiraju alkohol ili opojne droge u puno većem su riziku od ove bolesti. Osobe koje rade posao u velikoj buci imaju puno veću šansu razvijenja tinitusa, opstrukcije kanala u uhu, operacije, čak i upotrebe samih lijekova. Dakle, ovo su svi potencijalni uzroci. Specijalno, recimo, rekli smo, imate infekcije gornjih dišnih puteva, upale sinusa, sve to često može doći kao problemi sa samim uhom. Jedan od onih interesantnih razloga zašto imate problema sa tinitusom može biti možda lijekovi koje vi konzumirate svaki dan. Jer mora tih lijekova, veliki broj vas pije nemilice lijekove redovito, imaju nus pojave, a neki od tih nus pojava možda može biti problemi sa uhom. To morate provjeriti sa vašim medicinskim stručnjacima koji su vam preporučili lijekove ili ga zapravo za Boga miloga pročitajte nekada u životu ne nus pojave lijekova koje pijete. Znate onu stranicu kad otvorite od jednog pola metra i govorimo što sve može potencijalno uzrokovati neki lijek koji pijete. Moguće, možda je u pitanju nekakav lijek, pa morate mijenjati ovu situaciju. I još nešto što ja često vidim u svojoj praksi. Imate tinnitus i problema sa vratnom kralježnicom, jer vratna kralježnica naravno povezana sa mohom i sa mozgom i sa uhom. I ako imate neke teže kronične promjene na vratnoj kralježnici, artrotske promjene, probleme sa živcima, moguće da radi toga imate tinnitus. I kada riješite probleme sa vratnom kralježnicom, onda rješavate probleme i naravno i sa samim tinnitusom. Ono što je tako moramo reći, nećete vjerovati da osobe sa anemijom, rupturom bubnjića, belovom paralizom, čak pothranjenost i kroničan nedostatak najvažnijih minerala i vitamina uzrokuje ovaj problem. Problemi sa živcima kao što su multipla skleroza, migrenske glavobolje, bolesti štitnjače, hormonalne poteškoće, Menierova bolest, sve to može uzrokovati tinnitus. Jeste ikad čuli da može bolest na štitnjače uzrokovati tinnitus? Vjerojatno niste. Veliki broj tih bolesti i oboljenja vama vi već imate i to bude uzrok je dakle ta bolest, a ovo je dakle simptom ovog oboljenja. Zato morate voditi računa. Evo recimo interesantna stvar, kroničan nedostatak bitnih minerala i vitamina u tijelu, o tome sam već pričao na ovome kanalu, može uzrokovati tinnitus. Rekao sam, uzroka je puno, ključ da vi kada riješite vaš tinnitus biti će prirodno liječenje i otkrivanje uzroka bolesti. Kada to ništa niste u stanju napraviti, što naravno najčešće niste, onda makar se posvetite super zdravom načinu života. Prakticirajte zdrave režime prehrane, unosite prirodne lijekove, pa onda dajte si šansu sa zdravim načinom života da vaše tijelo deaktivira samo nekakvu bolest, pa da je onda možete riješiti. Međutim, ja znam da je to vama iznimno teško, praktično nemoguće, zato vam trebaju stručnjaci koji će vam pomoći ovoga tipa. Moji dragi gledatelji, da li imate tinnitus? Zapravo da ste ga nekada izliječili. Od čega je zapravo bio uzrok samoga tinnitusa? Pišite, komentirajte dolje ispod videozapisa. Veliki broj će pogledati osoba ovog tipa i ovu današnju emisiju, pa ćete možda pomoći. Dakle, pišite, komentirajte dolje ispod videozapisa. I naravno, ukoliko vam se sviđa ovaj videozapis, podijelite ga i sa vama dragim osobama. Jer za sve vas koji je stalo da pomognete i drugim osobama, a ja vjerujem da je, onda moramo širiti ove videozapise. Jer kada ih širimo, onda će puno veći broj osoba ozdraviti i super će dobiti informacije vezano za zdrav način života.